Dan tuge i prisjećanja na tragediju Vukovara, ali i dana kada su nas vodili entuzijazam, volja, hrabrost i želja za stvaranjem neovisne Hrvatske u kojoj ćemo konačno živjeti životom dostojnim čovjeka, poručio je predsjednik HDSSB-a. No nije se sve tako izdogađalo i nakon što smo dobili državu, sjedilo je puno razočarenja, nastavio je. Zbog kriminala, korupcije i iz osjećaja velike nepravde zbog odnosa prema Slavoniji, gdje se najteže živjelo, je i nastao pokret HDSSB, kazao je Šišljagić. S druge strane, iz jednog velikog osjećaja pravde kod ljudi koji ovdje žive, koja je genetski usađena u marljive, vrijedne ljude, Slavonce, evo i prijeko Drave, Baranjce, koji tu nepravdu su osjećali, ali isto tako koji su osjećali iz dana u dan, svakodnevno, sve teškoće života, a kad odu negdje malo zapadnije, vide da to nije tako. Nastavili smo borbu za pravdu, poštenje i ravnomjeran razvoj i za sve ono što nas je motiviralo početkom 90-ih, nastavio je Šišljagić. Borimo se i u Saboru i nudimo rješenja. Još prije 7 godina predlagali smo regionalizaciju i promjenu poreznog sustava i tada nas nitko nije slušao, kazao je predsjednik HDSSB-a. Upozorio je kako je nakon samo 10 mjeseci nastalo veliko razočarenje u Plan 21 kod onih koji su dali glas Kukuriku koaliciji. Dali glas jer je Milanović ovdje obećavao da Slavonija, ona će biti u fokusu našeg interesa, da u Slavoniju ćemo ulagati. Koliko su hodočastili tu? Plan 21, od 5 regija su govorili. Vidite što se dogodilo, preko noći ajmo na 2 regije da niko ne zna, da ne govorimo kako i na koji način nastupaju prema Europskoj uniji, o nepotizmu koji vlada u njihovim redovima. Šišljagić je kazao kako se Jadranka Kosor prozivala velikim borcem protiv korupcije, a to sada radi Tomislav Karamarko. No kako se jedino HDSSB prvi nije ustručavao progovoriti o krađi lopovluku, te imenom i prezimenom prozivati one koji su bili u samom vrhu korupcije i kriminala u Hrvatskoj. Na skupštini za predsjednika HDSSB-a u Filipovici izabran Zdravko Blažević, dok je na skupštini za Cret Bizovački održane prošloga vikenda za predsjednika izabran Slavko Magečić.